Dragi gledatelji, dragi prijatelji, dragi slušatelji, dobro nam došli posljednji puta ove godine na našu nacionalnu mrežu u pričuvi. Pozdravljaju vas vaši kronični reporteri koji su vas tijekom cijele godine pravovjerno, pravosmjerno, istinovjerno izvještavali o svemu, a Bog zna i o svačemu. Pored mene je naš vjerni tehničar za kojeg ne garantiram da će preživjeti ovu novogodišnju čestitku, isto kao i ovo naše svjetleće drvce. U svakom slučaju, želim da vam ovi zimski mačići izrastu prekrasne pačiće. Neka vam prekrasni pačići izrastu u leglo jarića, neka vam leglo jarića stasa u štalu telića, a vi vidite što ćete kasnije s njima. Nazdravimo za mir, nek prestanu ratovi. Nazdravimo za ljubav, nek prestanu mržnje. Nazdravimo za prijateljstva, sadašnja i neka nova. Nazdravimo poeziji koja nas sve čini boljima, kakvi moramo postati da bi ovaj svijet bio bolji. Hvala vam. Slušamo se i sljedeće godine u novoj 2024. Živjeli.